Dragi ljudi, vrijeme je sada. Mi se družimo iduće subote, točnije 27.9. na radionici cjelodnevnoj kako poboljšati život osobama iz spektra autizma u Sarajevu. Radionica za sve roditelje, članove obitelji, prijatelje, ali isto tako i za sve stručnjake. Ima još nešto slobodnih mjesta, slobodno pogledate na mojoj web stranici www.autizamconnect.net. I da se ja vratim na ovo vrijeme je sada. Svako dijete iz spektra autizma, bez obzira na stupanj autizma, bez obzira ima li još i drugih poteškoća ili dijete samo sa drugim poteškoćama u razvoju, želi učiti, želi napredovati, želi se povezati s nama i želi da to radi ne na silu, ne na forsiranje, ne na potkupljivanje. I upravo zato ova radionica donijet će vam nove alate, nove strategije, nove poglede, osnažit će vas kao vođu. Voditelj, bilo da je to stručnjak, vođu koja se osjeća dobro, znači vođu koja je osnažen, vođa koji je kompetentan, vođa koji zna što radi i koji mu postavlja adekvatne ciljeve koji će moći ostvariti. I zato je, dragi ljudi, naša uloga u životu svakog djeteta s poteškoćama u razvoju izuzetno važna. Podijelit ću s radošću ono što koristi mene i na tisuće roditeljima diljem svijeta s kojima surađujem. Rast vašeg djeteta, vašeg učenika je moguć. I zato dođite na moju radionicu, bit će konkretno, bit će jasno, bit će praktično. Imat ćete mnoštvo aha momenata, to vam zasigurno obećajem. Svako dijete s poteškoćama treba nas sada, upravo sada. I želi promjenu nabolje, želi bolju budućnost. I da bismo to ostvarili, mi moramo krenuti od sebe iz vlastite edukacije. I još nešto. Jeste li kada razmišljali koja je uloga moja u djetetovom životu? Bilo da sam učitelj, bilo da sam bilo koji stručnjak ili roditelj, ali isto tako koju ulogu to dijete ima u mom životu, što ja učim od njega, tko je on, što on predstavlja u mom životu, što me želi naučiti, na što mi svraća pažnju, što me želi podsjetiti. Jer ta uloga učitelj uvijek ide u oba pravca, ne samo u jednom pravcu. I stoga poslušajte sad ovaj video koji vam slijedi, što ću još podijeliti s vama. Mi vrlo često mislimo o djeci s poteškoćama u razvoju i spektra autizma kao djeci koja su nam na teret, koja su ne samo nama i društvu. I vrlo često čujem da ljudi kažu šta ga još mogu naučiti, šta mu još mogu pokazati, šta još više mogu, bilo da smo roditelji, bilo da smo članovi obitelji ili stručnjaci. A jeste li kada razmišljali malo sa drugog kuta gledanja i pitali se što je zapravo to dijete koje jeste drugačije, koja je njegova misija, koju ulogu on ima u mom životu i što on mene svakodnevno uči. Jer vas možda uči da zastanete, da usporite, da vam je fokus na malim stvarima, da vidite veličinu u malim stvarima, da ostanete prisutni u trenutku. Kao što smo mi njihovi vođe i njihovi učitelji isto tako, oni su došli da nas uče isto lijepim stvarima. Ja se često pitam to kada radim s djecom direktno ili indirektno, što su mi oni došli pokazati, što su me došli naučiti. Zaista se osjećam ne samo da sam ja njihov učitelj, oni su itekako moji učitelji direktno ili indirektno. I ono najvažnije, dragi ljudi, nikada, ali nikada nemojte odustati od sebe, od svog odnosa prema sebi, ali onda i od svog odnosa s djetetom s poteškoćama u razvoju. Ponovo, bilo da ste učitelj, stručnjak, roditelj, vaša uloga je jako važna i ono gdje tajna leži jeste uvijek u razvoju, ostvarivanju odnosa. Svako dijete, bez obzira na poteškoće u razvoju, želi, zaslužuje i može ostvariti zdravi odnos, prvi prema sebi samome, naravno uz naše vodstvo, uz našu podršku, ali onda isto tako
i odnos sa svijetom. Se sjećate vrlo često mi kažete socijalizacija, kad će imat prijatelje, taj odnos se treba graditi, dragi ljudi, postepeno, kroz svjesnog vođu, a to smo vi i ja. Stoga se vidimo, dođite mi u Sarajevo na radionicu cijelodnevnu uživo. Biće nezaboravno, biće izuzetno moćno, korisno i iznad svega inspirativno. Ja vam garantiram da mi nećete iz radionice izaći isti kao što ste došli na radionicu.